vas obavijestiti o zapljeni veće količine droga. Policijski službenici policijske uprave Brodsko-posavske službe kriminalističke policije su dana 2. srpnja završili kriminalističko istraživanje nad 21-godišnjakom zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela neovlaštenog proizvodnja i prometa droga. Izvršenom pretragom stana i prostorija koje je koristio sumnjičeni 21-godišnjak na temelju naloga Županijskog suda u Slavonskom Brodu, pronađeno je 5083,78 grama droge marihuana, nekoliko digitalnih vaga, nekoliko tisuća kuna, te mobilni telefon koji su od istoga izuzeti uz potvrdu o privremenom oduzimanju predmeta. Istog dana, 2. srpnja, uz kaznenu prijavu zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela neovlaštenog proizvodnje i prometa drogama, osumnjičen je predan pritvorskom nadzorniku, a 3. srpnja je na temelju naloga Državnog odvjetništva pušten na slobodu. Već je priređeno.